Hej, ja sam Aša i dobro došli na Mission the Beauty. Lijepo se opustite, uživajte. Ovo je vrijeme sad samo za vas. Onako lijepo da se sjednete na kauč, skuhate kavu, skuhate čaj i na miru pogledate ovaj video i uživate u njemu. Ja se upravo sada spremam ići na jedan event, tako da ćete u ovom videu vidjeti kako sam došla do ovog looka, kako izgleda cijela moja rutina kada se spremam za negdje. Vidjet ćete dakle kako sam nanijela puder, kako sam nanijela make-up, outfit koji sam izabrala, cipele, torbicu, nakit. Vidjet ćete onako cijeli lijepi Get Ready With Me video. Ono što želim naglasiti je da vas nakon videa očekuju nagrade, tako da ostanite do kraja videa da pogledate šta ćete to osvojiti, ali samo ću vam reći da će biti full bogati paketi. Moja jutarnja rutina naravno počinje sa tuširanjem, nakon čega zapravo dobro pripremim lice za puder. Dakle, nanosim prvo gel na lice s kojim dobro očistim cijeli sebum koji se skupio preko noći, make-up koji je ostao, zatim naravno isperem dobro lice i nježno ga obrišem sa ručnikom čisto da ju na taj način ne oštetim. Nakon toga je za mene jako bitno nanijeti pravilnu njegu lica. Ovdje koristim booster koji mi priprema kožu za dan, ali ono što je meni još bitnije, priprema mi kožu naravno za puder, za tekući puder kojeg ću nanijeti. Naravno i pranje zubiju se ne preskače. Nakon što sam lijepo njegovala svoje lice, sada ću još nanijeti i primer na lice, zato što primer pomaže da vam puder dulje traje, da lijepo još sjedne na kožu. Prošli video već ima skoro 20.000 gledanja i preko 500 komentara, što mi je jako drago i vidim da vam je stvarno puno pomogao video. Ako niste, obavezno ga pogledajte, stavit ću link dolje u opis videa. Dakle, pričala sam o Dermablend Fluid puderima i Dermablend 3D Correction puder. Kako se sad ne bi ponavljala, uglavnom u prvom videu sam zaista sve detaljno rekla o ova dva pudera, no rekla sam vam da mi postavite još nekakva pitanja ako slučajno još nešto nisam rekla ili ako sam nešto propustila, pa ima par pitanja koja su mi došla, tako da ću definitivno na njih odgovoriti. Ok, prvo pitanje je od Renči donja crta 15, je li bolje nanositi puder beauty blenderom ili četkicama za puder tekući? Stela donja crta Lelica kaže, što ako se puder nanosi prstima, kako to izgleda? Po mojem nekakvom iskustvu, cure većinom ne posjeduju kistiće za puder i uglavnom većina ih nanosi prstima. Što se mene tiče, ja nemam nikakvih problema s tim i zato ću sada vam i pokazati da ovaj puder jednako dobro izgleda i kada se nanese sa prstima. Ja ću dakle nanositi Dermablend Fluid jer je on više za moju normalnu, dakle do mješovitu kožu, ona se masti u te zoni. No vrlo jednako se može nanositi i više Dermablend 3D puder. Tako da ja ću si kombinirati nijanse 15-icu i 25-icu, samo da ih nađem. I ovako ću si ih nanijeti tu na ruku. Znači pomiješat ću, malo ću čak i više staviti 15-ice, malo manje 25-ice. Možete sve nijanse koje ima viši, možete naći u mom tom prvom videu. I sada ću ovako malo pomiješati sa prstom. I tamo sam naravno i govorila kako pravilno zapravo naći nijansu pudera, dakle svoju nijansu pudera, dakle kada ju odaberete u trgovinama. I sad ovako nanosim točkice ovako preko cijelog lica i sad ćemo to sve lijepo umiksati u kožu. Ostatak ću samo ovako nanijeti. Naravno, obavezno čiste prste, nemojte slučajno sa prljavim prstima po licu, to je najgore što možete raditi za svoje lice, pogotovo ako imate problematičnu kožu sklonu prištićima. Ja sada ovako prvo razmažem, ali vam je najbolje dakle puder nanijeti isto tako da više tapkate nego što ga razmazujete, jer će se puno bolje upiti u kožu. Evo, pogledajte kako je isto lijepo, vrlo jednostavno nanijeti ovaj puder sa prstima
i lijepo se lice ublanda i nije maska, dakle. Ima drugo pitanje koje će se super nadovezati na moj idući korak. Bošnjaković Lorena pita, prekriva li taj puder tamne podočnjake? Stavljaš li korektor u svjetljivoj nijansi ispod ili preko pudera? Naprimjer, ispod očiju za prekrit podočnjake. Aha, i kako spriječiti puder da uđe u sitne borice, smjelice ispod očiju i time ih učini još vidljivim i naglašenijim. Prvo, ovaj Vichy Dermablend 3D nije preporučljivo stavljati na područje podočnjaka, pošto je on stvarno za problematičnu kožu. Ima to u sebi da on isušuje prišiće, dakle za sve cure koje imaju akne, ali zbog toga nije dobro ga stavljati na podočnjake. Što se tiče Vichy Dermablend fluida, evo vidite i sami koliko on prekriva, dakle vrlo dobro za jedan dnevni make-up, ja uopće ne bi čak i tu dodavala nikakav korektor, no pošto sada idem na nekakav event i želim full make-up, ja ću nanijeti korektor. Što se tiče postupka nanošenja korektora, definitivno preporučujem prvo staviti puder, a tek onda korektor. Puno ljepše će vam sjesti na lice. A kako spriječiti da se dakle ne skupi, onak ne stvori bora? Tako da ga dobro znači izblendate, upijete i odmah preko njega. Ja volim nanijeti transparentni puder bijeli u kamenu kojeg skoro više i nemam. A uglavnom, isto ćemo sada nanijeti sa prstima i dalje ovaj naš korektor. Čisto da vidite da se čak make-up cijeli može odraditi sa prstima. I sada uzimam taj bijeli puder u kamenu i brzo odmah nakon ovako prislonim ispod podočnjaka. Pazite da, da uzmete dobar transparentni puder u kamenu od kojeg vam neće ostati bijelo ispod očiju. To je to, to su neka pitanja koja su ostala neodgovorena, tako da ja ću sada završiti make-up. Ovdje uzimam jedan prekrasan bronzer koji zapravo konturiram s njim lice, smanjujem se također i malo čelo i zapravo dajem onaj osunčani, fini, nježni izgled. Zatim nanosim ove prekrasne pigmente, to je jedno smeđa zlatna nijansa, nakon toga sam namočila kisić zato što pigmenti puno ljepše sjedaju na sami kapak koliko ih se nanosi sa mokrim kisićem ili čak još bolje i sa prstima. Ispod očiju također nanosim ovaj proizvod i sada sve blendam, dakle ove nekakve grube prijelaze zato što želim da sve bude onako nježno. Zatim uzimam highlighter i nanosim ga na sredini oka i sada stavljam maskaru. Naravno, bez maskare ne mogu završiti svoj look. Malo popunjavam obrve, to je onako više reda radi. I zatim nanosim ovaj prekrasan, isto onako malo dewy izgled daje ovo rumenilo roskasto, čisto onako da dobijem jedan fini, zdravi look. Za kraj, naravno, nezaobilazni highlighter za mene. Nakon toga se idem odabrati šta ću obući. U glavi sam se već i zacrtala da će to biti ova prekrasna žuta haljina, koja je stvarno jako lijepa. I onda sam skužila da moram nanijeti naravno puder na cijeli dekolte, čisto da ne bi imala razliku između lica i dekoltea, tako da sam ponovo uzela Vichy Dermablend Fluid, pomiješala 25 i 15 i ovaj moj trik, uvijek na ključnu kost nanesem highlighter čisto onako da to bude još više naglašenije. Stavljam ovo prekrasno srce kao ogrlicu. Crvenkasti ruž. Što se tiče nakita, stavila sam ova dva prstena koji su na izgled nespojivi, ali super izgleda u ovoj tu cijeloj kombinaciji kao što možete vidjeti. To je to, ovaj cijeli look, vrlo onako decentan, ali sa tim naranđastim ružem baš daje onako jedan fini završni touch. Uzela sam ove zelene cipelice i spremna sam za event, a sada je vrijeme da vam kažem o nagradnoj igri. Dakle, cure koje imaju normalnu kožu imaju priliku osvojiti ovaj prekrasan neseser od Vichy-a, a unutra će se nalaziti Vichy Pure Thermal gel za čišćenje osjetljive uglavnom kože lica. Nakon toga ćete lijepo nanijeti Mineral 89, ovaj booster Vichy-ev koji je fenomenalan. I onda ste tek spremni za nanošenje pudera za lice, dakle za vas ide jedan Dermablend fluid unutra.
Za cure koje imaju problematičnu kožu sklonu aknama, također dobivaju prekrasan SSR, a u njemu će se nalaziti Normaderm gelom za dubinsko čišćenje problematične kože, Normaderm krema protiv nepravilnosti kože, to lijepo nanesete nakon što ju očistite, i zatim za vas ide u paket 3D Correction. Dakle, kao i u prošlom videu, također mi napišite u komentare kakvu kožu imate, dakle, da li je normalna do mišovita ili je problematična sklona nepravilnostima, ako bi mogla znati kome ide koji paket, i obavezno mi napišite koji bi vam odgovarao broj pudera. Evo ga, sve nekakve komentare i pitanja naravno pišite dolje ispod videa. Volim čitati i sve pratim, tako da hvala vam još jedanput na gledanju, volim vas puno. Ne zaboravite se subscribe-ati na Mission the Beauty, lajkajte video ako vam se sviđa, i za kraj vam kažem pusa, pusa!